Dana 16. ožujka u Nikoziji na otoku Cipru, fra Bruno Variano posvećen je za biskupa Jeruzalemske biskupije. Nazočni su bili brojni vjerski autoriteti Latinske i Istočne crkve, ovom prigodom okupljeni na ovom povijesnom događaju. Jeruzalemski latinski patrijah izrazio je veliku tugu zbog velikog tjedna koji će proteći u ratu. Upoznao je sve s poteškoćama župe Gaze i uputio poziv hodočasnicima da se vrate u svetu zemlju. Nakon više od 150 dana bombardiranja i razaranja u Gazi, rodila se nada u srcima ranjene i bolesne djece. 10. ožujka 14. djece i njihovi skrbnici stigli su u rimsku vojnu zračnu luku Ciampino na liječenje u talijanskim bolnicama. Veliki petak poznat je kao dan sveopće solidarnosti s Jeruzalemskom crkvom. Čućemo apel fra Francesca Patona, kustoda Svete zemlje, te se podsjetiti na 50. obljetnicu apostolske pobudnice Pavla VI, Nobis in Animo, vjernicima iz svih krajeva svijeta o potrebama crkve u Svetoj zemlji. Dana 16. ožujka u Nikoziji na otoku Cipru, fra Bruno Variano posvećen je za biskupa Jeruzalemske biskupije. Svetu misu predslavio je kardinal Pier Battista Pizzaballa, Jeruzalemski latinski patrijarh, a koncelebrirali su biskupi suzareditelji kardinal Fortunato Freca, maronitski nadbiskup Cipra, monsignor Selim Jean, kardinal Odilo Scherer iz Sao Paula i kardinal Americo Aguiar iz Lisabona. U ovoj povijesnoj prigodi okupili su se brojni redovnici Latinske i Istočne crkve. Prisutne su bile civilne i političke vlasti sa svojim predstavnicima te obitelji i prijatelji. Događaj je to koji možemo nazvati povijesnim. Nakon 340 godina, fra Bruno je prvi latinski biskup s prebivalištem na Cipru. To je pokazatelj važne promjene. Kršćani i katolici, vjernici iz cijeloga svijeta, daju novo lice otoku i svojim su dolaskom stvorili uvjete za izgradnju crkvene zajednice, koja je još više ukorijenjena. Stalna prisutnost biskupa jamčit će čvrstoću svim vjernicima, otvarajući vrlo lijepo i novo razdoblje za mjesnu crkvu. U obredu biskupskog ređenja predstavlja se izabranik, a ono je povjereno fra Francesco Patonu, kustodu Svete zemlje. Monsignor Giovanni Pietro d'Altosso, apostolski nuncij ordana, održao je javno čitanje apostolskog pisma kojim je Papa Franjo imenovao monsignora Bruno Varianu biskupom Cipra, upravo zbog njegove pastoralne brige i iskazivanja dobronamjernog pogleda prema ovoj partikularnoj crkvi. E l'augurio che io personalmente faccio a fra Bruno in un contesto come... Želja koju ja osobno želim fra Bruni u kontekstu kao što je ovaj na Cipru je upravo ona da može graditi zajedništvo. I naravno, također se nadam da će fra Bruno moći biti da se poslužim riječima Papa Franje, pastir koji miriše na ovce, odnosno da će uvijek znati biti zajedno s ljudima i uvidjeti koje su njihove najdublje potrebe. Percepire anche dalle persone quelli che sono i loro bisogni più profondi. Nakon propovjedi nastavljen je obred ređenja čitanjem litanija svetaca, molitvom posvete, pomazanjem i predajom biskupskih simbola. Imenovanje fra Brune Variana također je važan korak na putu sinodalnosti crkve prisutne na Cipru. Od svog dolaska 2022. kao patrijarhalni vikar otoka počeo je graditi dobre odnosne osluškivanja i služenja zajednici. Oggi condividiamo. Danas dijelimo ovu odgovornost s monsignorom Brunom. Nosimo zajedno s radošću križ i hodajmo s njim cijelim otokom, pronoseći Božju riječ na ovom dobrom tlu. U najmračnijim i najsjajnijim trenucima bit ćemo uz vas. La parola di Dio sul suo buono terreno nei momenti più bui e in quelli più luminosi si troverete al vostro fianco. Fra Bruno Variano izabrao je kao svoje biskupsko geslo «Neka mi bude po riječi tvojoj», kako bi označio svoju želju da se stavi u službu crkve kao navjestitelj evanđelja.
Služba riječi sazrijevala je kroz 9 godina poslanja u Nazaretu, u svetištu navještenja. Siguran sam i molim Gospodina da ovo bude moj plan za moje biskupstvo, da u službi biskupa živim u skladu s Božjom riječi i da vodim svoj narod na Cipru, kako bi živio u skladu s Božjom riječi u svojim izborima i u povijesti, uvijek stavljajući u središte riječ koja je tijelom postala, Isusa, utjelovljenu riječ. 17. ožujka u nedjelju u 10:30 novoizabrani monsignor Bruno Variano predvodio je po prvi put papinsku misu u župnoj crkvi Svetog Križa. Bili su to lijepi trenuci slavlja i bratskog zajedništva, a pozdravio je i brojnu rodbinu i prijatelje koji su ovom prigodom stigli na Cipar iz svih dijelova svijeta. Toliko sam sretna i ushićena. Ovo je zaista lijepo. Vjerujem da će sve biti u redu i želim svome bratu da ispuni svoju misiju na najbolji mogući način. Mi ćemo se dakako moliti za njega. Vidljivo potresen i zabrinut, jeruzalemski latinski patrijarh rekao je koliko mu je teško što veliki tjedan prolazi u znaku rata. Non è la prima volta che c'è la guerra, quindi non è tanto la guerra. Nije prvi puta da je rat. Nije toliko rat ono što otežava, jer smo imali mnogo ratova, koliko mržnja, ogorčenosti, nepovjerenja, frustracije. Svi ovi negativni osjećaji koji nas okružuju ili čak baza ratu, da u mnogome otežavaju situaciju. Još teže je što nema perspektive. Znalo se da su prijašnji ratovi završavali, pa manje više ponovno počinjali. Sada ne znamo. Jasno je da ćemo morati iz početka, ali ne znamo kako. Sve to otežava opće stanje. E poi più o meno si ricominciava. Adesso non si sa, chiaro che si dovrà ricominciare, ma non si sa come, quando. Ecco, tutto questo rende il clima molto più pesante. Patrijarh naglašava težinu sadašnjeg vremena u župi Gaze. Non è la prima volta che la fame è usata come strumento di guerra, non so. Ovo je nepodnošljiva, neshvatljiva situacija. Nije prvi put da koriste glad kao oruđe rata. Ne znam je li to ratno sredstvo, nisam vojnik, ne želim ulaziti u to, ali objektivno je to nepodnošljiva situacija. Uvijek smo imali toliko problema, svakakvih problema. Čak je i ekonomska i financijska situacija uvijek bila vrlo krhka, ali gladi nije nikada bilo. Ovo je prvi put da se moramo suočiti sa stvarnom glađu. To je nepodnošljivo. Pritom mislim da sve vjerske, političke i društvene zajednice moraju učiniti sve da se ovo stanje prekine. Osim humanitarne tragedije Gaze, postoji i vrlo ozbiljan problem za kršćane u Palestini i cijeloj svetoj zemlji. Uobičajeno je da je ekonomska kriza na teritorijima palestinske uprave, posebno u području Betlehema, vrlo jasna, evidentna i akutna. Čak i sve crkve, posebno patrijarhalna, katolička crkva, kustodija, ukratko sve stvarnosti katoličke crkve, naporno rade kako bi poduprle hitnost. Isto tako se trudimo kako bismo ljudima omogućili posao, barem privremen. To je potrebno da se situacija riješi. Poslušajmo riječi patrijarha i poziv hodočasnicima da se vrate u svetu zemlju. Vjerujem da je isto tako vrijeme da pozovemo hodočasnike da se vrate u svetu zemlju. Ja zaista dobro razumijem da postoji velik strah. Razumijem da su slike koje dolaze iz medija zastrašujuće, ali mislim da je danas moguće biti hrabar. Sigurno je hodočastiti u svetu zemlju, možda ne tako cjelovito kao u prošlosti, ali to bi bio vrlo lijep, konkretan oblik podrške maloj zajednici u Betlehemu. Postoje i održavaju se brojne molitvene inicijative u svim vjerskim zajednicama koje pomažu održati nadu živom. La preghiera è un grande aiuto innanzitutto, soprattutto a Pasqua. Molitva je prije svega velika pomoć, posebno na Uskrs, jer dva glavna dana liturgijske godine, Božić i Uskrs, ne mogu se slaviti bez izgovora imena Jeruzalem. Stoga je Uskrs na poseban način zagrljaj koji cijela crkva svijeta u molitvi pruža Jeruzalemskoj crkvi, u kojoj se Uskrs slavio i slavi na istim mjestima.
Tu je također i kolekta Velikog petka, koja je važno sredstvo. Međutim, općenito, trenutak je da se prisjetimo da se molitva tada također mora pretvoriti u djelo, gestu, konkretnu pozornost, posebno prema ovoj maloj crkvi, ovoj maloj zajednici. Patrijarh također govori o važnosti održavanja kršćanskog svjedočanstva u svetoj zemlji, molitvom, ali i financijskom pomoći. Ne možemo zamisliti Jeruzalem bez kršćana. Ne možemo zamisliti svetu zemlju bez kršćanske prisutnosti. Od početka, od Isusovih vremena, uvijek se sastajemo ovdje, na ovim mjestima, kako bi se prisjetili Isusova života, njegova svjedočanstva, prije svega kao crkva. Dakle, ovdje ćemo imati uskrsno svjedočanstvo. Stoga je važno da se to što je poziv crkve nastavi i ovdje u svetoj zemlji, u maloj zajednici, te da ona, iako je malena, očuva živo konkretno sjećanje na ono što je Isus ovdje učinio. La memoria concreta di ciò che Gesù ha fatto qui. Nakon više od 150 dana bombardiranja i razaranja u Gazi, duh svetog Franje Asiškog donio je ipak plamen nade u srcima djece na inicijativu fra Ibrahima Faltasa, vikara kustodije svete zemlje. 10. ožujka 14. djece i njihovih skrbnika, zajedno s više od 8 odraslih osoba u kritičnom stanju, zaputili su se svojim umornim, iznemoćelim tijelima, ali i uništenim snovima, u rimsku vojnu zračnu luku Ciampino. Od tamo su odvezeni u bolnice na njegu i liječenje kako bi se vratili svome domu nakon završetka rata. Njihovom dolasku nazočili su fra Ibrahim Faltas, general Paolo i guverner Lacija Francesco Rocca. Ova inicijativa u suradnji s talijanskom vladom podsjeća sve ljude da je ljubav ona koja pobjeđuje sve prepreke, ali i budi nadu u srcima onih koji su slabi i potlačeni. Kisa saba gdje. Ana bi uli fahadar mošroo, ovo mošroo kullu insani. Ima jako teških priča. Želim reći da je ovaj projekt humanitarnog karaktera. Moramo odvojiti politiku od tih projekata, a to je briga svete zemlje koja uvijek ima za cilj izgrađivati osobu. Osoba je važnija od svega. Kako su divna ova djeca. Veoma su inteligentna. Primjerice, Ivan, koji je u Bolonji, danas pjeva i čak je malo naučio talijanski. Da su ta djeca ostala u Gazi još 2 tjedna, nitko od njih ne bi preživio. Išli smo prema djedovoj kući kad nas je odjednom pogodila velika raketa. Nisam mogla gledati u to. Tata me nosio na rukama i mi smo se ozlijedili i pali jedan pored drugog dok je mama pala daleko. Odvili su nas u bolnicu, a kad je crkva bombardirana, moj je otac bio zakopan pod ruševinama i ubijen. Neka mu se Bog smiluje, sada je u raju. Fra Ibrahim Faltas je 5. ožujka obišao nekoliko talijanskih gradova kako bi posjetio bolesnu djecu koja su u Italiju stigla mjesec dana ranije sa 111 pratitelja. Svoje putovanje započeo je u Rimu, a zatim nastavio prema Bolonji, Firenci i Pratu, sve dok nije stigao do obale Ancone, i to s osjećajima prepunim nježnosti i suosjećanja, srcem punim podrške za onu djecu koja su nastavila svoj put kroz ovaj život. Sve što je vidio, bila je nevinost i sposobnost promjene i razvoja. Dok ranjenici napuštaju ratne logore u Gazi i skrb koja im je pružena na talijanskom tlu, odvajanje djece i njihovih skrbnika od njihovih najmilijih ostavlja psihičke rane koje tiho krvare od boli i čežnje i čuju se njihovi glasovi. Pozivaju na jedinstvo i očuvanje rodbinskih veza dok njihove oči očajnički zovu one čije suze suše i skupljaju krhotine, krikom koji se diže do neba, tražeći samo jedno, mir i zagrljaj svoje obitelji, njihovih najmilijih. Ana
Trudna sam 8 mjeseci, suprug nije sa mnom, a ni kćerka. Otkako sam stigla, raspitujem se za svoju kćer, ne mogu bez nje. Dovoljno je to što moj muž nije sa mnom, nema se tko brinuti za mene. Kad god pitam za članove svoje obitelji, kažu mi da ih intenzivno traže. Nadam se da ću zagrliti svoju kćer, makar i na tjedan dana prije poroda. Nadam se da će mi dopustiti da završim liječenje ovdje. Vjerujem da ćemo se ponovno vidjeti. Svaki dan budim se u nadi da će mi reći, dovest ćemo tvog muža i tvoju kćer. Vjerujte, još sam mlada, a nikad u životu nisam proživjela ni jedan lijepi dan. Molim Boga da prekine ovaj rat i zaštiti moje sestre i mog oca. Koristim ovu priliku da kažem svom tati. Jako te volim. Molim Boga da te uskoro mogu vidjeti. To je osjećaj koji ne mogu opisati. Kažem da su ta djeca bila mrtva i oživjela i to je naš život i naša misija. Poruka i poslanje nas, braće Franjevaca, je vrlo važna. Bez ove poruke ne bismo ostali u Svetoj zemlji 800 godina. Naša poruka je služenje, poniznost i ljubav prema ljudima. Preživjeli smo ovu opsadu. Franjevci su preživjeli opsadu Bazilike rođenja Isusova prije 22 godine, a nas je bilo 30 Franjevaca i riskirali smo živote za 240 Palestinaca, među kojima je bio samo jedan kršćanin. Mi ne diskriminiramo ljude, a čak su nam i lijekovi bili odbijeni. Među redovnicima je bio jedan francuski redovnik koji je imao preko 80 godina. Rekao sam mu, morate izaći, oče, ne možemo vam donijeti lijekove. Rekao mi je nešto što nikada neću zaboraviti. Došao sam zbog ovih ljudi, radije bih umro s njima. Nikako ne mogu otići i ostaviti ih same. Kustodija Svete zemlje zaista primjenjuje Kristove riječi koje bi svi trebali imati na umu. Bio sam bolestan i pohodiste me. Apostolska pobudnica Nobis in Animo Pavla VI. Episkopatu, kleru i vjernicima iz cijeloga svijeta o posvećenim potrebama crkve u Svetoj zemlji navršila je 50 godina. Već je Sveti Pavao uzeo k srcu živote prvih kršćana. Sam apostol donio je pomoć Svetom gradu, videći u kolekti, odnosno prikupljanju milodara na Veliki petak, vezu jedinstva između novih zajednica vjernika i izvorne crkve u Jeruzalemu. Načini provedbe kolekte navedeni su u apostolskoj pobudnici Pavla VI. Od 25. ožujka 1974. Kolekta Velikog petka, koja se održava svake godine, sredstvo je koje si je crkva dala da stoji uz crkvene zajednice Bliskog istoka preko kustodije Svete zemlje. Braća Franjevci prisutni u ovim mjestima već 800 godina predani su podupiranju potreba crkava Svete zemlje. Prikupljanje milodara, odnosno kolekta Velikog petka, podupire 80 svetišta na svetim mjestima, pomaže u društvenom radu i školskim aktivnostima. Nastoji pomoći i održati kršćansku prisutnost u Svetoj zemlji. Apostolska pobudnica Nobis in Animo veza je zajedništva između kršćana iz cijeloga svijeta s kršćanima Svete zemlje, kako bi i dalje imali nadu te vjerovali u budućnost mira i blagostanja. Carissime amiche, carissimi amici, il Signore vi dia pace. La colletta del Venerdì Santo serve a coprire una parte dei costi. Predrage prijateljice, predragi prijatelji, Gospodin vam dao mir. Kolekta Velikog petka služi za pokrivanje dijela ovih troškova, zahvaljujući velikodušnosti vjernika diljem svijeta, zahvaljujući vašoj velikodušnosti. Ovom prigodom mi, braće iz kustodije Svete zemlje, obraćamo se vama kako bi Veliki petak bio dan sveopće solidarnosti, dan u kojem kršćani iz cijeloga svijeta konkretno vode brigu o Jeruzalemskoj majci crkvi, kojoj je to u ovom trenutku iznimno potrebno.
Molimo vas, otvorite svoje srce i pomognite nam prema svojim mogućnostima, kako bismo se i mi mogli nastaviti brinuti o ovoj svetoj zemlji i njezinoj djeci. Mir i dobro. Pace e bene.